Evo, dobar dan još jedan put. Nakon ovoga uvoda u uvod, sad slijedi uvod, pravi uvod, sa naslovom Uvod u mozak, stanovnici i njihova zadaća, gdje ćemo vam zapravo približiti što se sve nalazi u našem mozgu, koliko tih stanovnika ima i što oni zapravo tamo rade, da li zabušavaju ili rade nešto zapravo bitno. Treći put, evo, mi smo odjel za biotehnologiju, laboratorij za molekularnu neurobiologiju i istražujemo oposume, kao što je profesorica malo prije rekla, i govorit ćemo o tome koliko ima stanica u mozgu, koji su to stanovnici mozga, koja je njihova svrha, zadaće i kako surađuju. I još jedna stvar, sve slike koje vidite ovdje ili većina njih su naše slike, pogotovo ovakve slike koje su tu, izgledaju kao apstraktna umjetnost. To ćemo sve objasniti, na kraju ćete vidjeti što je to zapravo i kako mi to uspijemo obojati, i zapravo super nam je zato jer se možemo igrati sa različitim bojama. Pitanje koje zvuči jako čudno ili jako banalno, koliko stanovnika ima naš mozak, koliko to stanica ima unutra, zapravo je puno dublje i puno složenije nego što možete zamisliti. Zato jer do ovih brojki se trebalo doći kroz jako dugi put. Znači, mi imamo 86.000 neurona, 86 milijardi, pardon, neurona i 85 milijardi ostalih stanica, u što spadaju astrociti, mikroglije i oligodendrociti. A pitanje na ovaj odgovor su odgovorili zapravo Suzana Herculano-Hauzel i Roberto Lent, profesori na Nacionalnom sveučilištu u Rio de Janeiro tek 2005. godine. Znači, mi znamo za sve ove tu nastave i sve ove tu grane interdisciplinarne studije, biotehnologije, biologije, medicine, još od ko zna kada, i još su se prije Krista ljudi pokušali baviti sa nekim medicinskim istraživanjima u smislu što se nalazi u nama, kako izgleda naš mozak, ali nitko, evo, do 2005. godine nije uspio točno odrediti koliko ima zapravo stanovnika u našem mozgu. Koji su to stanovnici mozga? Neuroni, astrociti, oligodendrociti i mikroglije. Pa ajmo vidjeti koji su to po redu. Što su to neuroni? Oni su naši kabeli. Oni imaju svrhu komunikacije sa ostalim tkivima i bez obzira na njihovu funkciju, svi neuroni imaju više manje iste dijelove. A to su, ovako izgleda jedan neuron, a to su soma ili tijelo sa jezgrom. Oni su pogon stanice i centrala, znači sve što prolazi mora proći kroz centar. Dendriti, to su ovi izdanci ovdje tu sa strane koji primaju informacije iz okolnih stanica. Jedan dugački akson koji odašilje informacije u druge stanice, i na krajevima aksona nalaze se sinapse koje komuniciraju preko električnih i kemijskih signala. To vidimo ovdje tu sa nekom drugom stanicom. Električni signal putuje, znači, do sinapsi, i onda se iz električnog pretvara u kemijski, tako da pobuđuje molekule u toj sinaptičkoj pukotini, to možemo vidjeti ovdje, koje prelaze u susjedni neuron i tu istu informaciju onda prenose putem električnog signala dalje. Znači, električni, kemijski, električni i tako dalje. Koliko god dugo treba. Tako dobivamo zapravo informacije od našeg centralnog živčanog sustava, što su mozak i ležna moždina, pa sve do malog prsta na našoj nozi i svih ostalih organa. Neuroni čine tri zasebna sustava. Malo ljudi to zna zapravo. Imamo središnji živčani sustav za koji su više manje svi čuli. Imamo periferni živčani sustav, ali isto tako imamo nešto što se zove autonomni živčani sustav. E pa kako to izgleda? Središnji živčani sustav čine mozak i leđna moždina. Imamo središnji živčani sustav, mozak, leđna moždina, sve ovo ovdje tu, oni su upravitelji pokretima, funkcijama tijela i više manje koordiniraju sve ostalo. Periferni živčani sustav, to su neuroni, znači sve ovo ostalo, neuroni koji povezuju organe i udove sa centralom, to su dalekovodi koji pokrivaju svaki dio našeg tijela da bi mi kao mozak znali što se događa s nama kao tijelom. I imamo autonomni živčani sustav koji
je dio perifernog živčanog sustava, ali je van kontrole središnjeg. On je odgovoran za sve podsvjesne radnje, a to su disanje, kucanje srca, funkciju organa. Zamislite, na primjer, da morate biti svjesni kako vam bubrezi funkcioniraju ili koliko tvari treba vaša jetra izlučiti ili kako da stalno morate misliti na to da vam srce treba cijelo vrijeme kucati ili bilo koji drugi od takvih autonomnih procesa koji naše tijelo samo radi bez opterećenja na naš središnji živčani sustav i bez kontrole našeg perifernog živčanog sustava. Znači, periferni živčani sustav mi možemo kontrolirati, to su naši većinom mišići i neke druge popratne tvari, središnji živčani sustav daje uputu, a autonomni živčani sustav zapravo održava ono nas u, što bi se reklo, u leru, u minimumu. Kako osjećamo? Kako ti naši neuroni prenose tu informaciju? Imamo schemu ovdje tu koja kaže da se prvo ubodemo se na čavao, senzorni neuroni, ovi plavi zeleni, šalju informaciju interneuronima. Interneuroni odlučuju što i kako dalje i povratnu informaciju šalju preko motoneurona. Motoneuroni se nalaze u svim našim mišićima, to jest završeci njihovi dodiruju naše mišiće i motoneuroni trgnu prst dalje od čavla jer smo mi osjetili bol, to jest percipiramo taj osjet kao bol, zbog toga jer je ta informacija u roku stotinke, tisućinke sekunde, još manje, došla od našeg vrha prsta do mozga i opet nazad. I mi smo napravili ovo. Astrociti, drugi stanovnici u našem mozgu. Oni su, najbolje ih opisati kao domari živčanog sustava. Oni daju potporu i stabilnost neuronima. Neuroni su jako aktivni i oni se mijenjaju preciznost za brzinu. Jako su brzi, ali su mogu razbacati se sa svim onim molekulama što smo govorili u njihovim sinapsama, te molekule mogu malo iskočiti van. Dolaze astrociti i ko pravi domari lijepo pomaknu sve to skupa nazad unutra. Oni daju isto tako stabilnost aksonima i sinapsama i postavljaju put za neurone. Također reguliraju informacije i električni i kemijski signala i obavijaju te sinapse. I zato ih mogu sve lijepo obaviti i vratiti sve moguće molekule ako nešto ispadne van. Također, oni imaju jednu od uloga kao prehranu okolnih neurona sa određenim šećerima. I zaštita prilikom ozljede, jedna od najbitnijih stvari. To je glijalni ožiljak za koji ste možda čak i čuli. On, taj glijalni ožiljak, jednom kad se mi ozlijedimo, spriječava širenje ozljede i osigurava stabilnost te samog ozlijeđenog mjesta, ali u istu vrijeme spriječava i ponovni razvoj neurona na tom području. I mi možemo vidjeti ovdje tu, znači imamo jedno ozlijeđeno mjesto, imamo ovdje tu formaciju tog glijalnog ožiljka, koji onda ne dozvoljava širenju tih aksonskih završetaka. S druge strane, imamo ovdje tu mjesto koje nije stvorilo tako veliki glijalni ožiljak i tu se ti aksonski završeci mogu proširiti. Sa glijalnim ožiljkom, znači, imamo brže zarastanje ozljede, ali teže zarastanje neurona. Bez ožiljka imamo teže zarastanje ozljede, ali mogućnost upale, isto tako imamo lakše zarastanje neurona. To su neki mehanizmi koji su se evolucijski morali napraviti kompromis između preživljavanja i opet ponovne funkcije. Ovako izgledaju, znači, u našem labosu, mi ih možemo obojati bilo kojom bojom zapravo, ovako izgledaju na jednom od naših pokusa. Što su to oligodendrociti? To je izolacija za naše živce. To su moždana izolacija i ta ogromna riječ kobasica dolazi od oligo, što znači malo, dendron, što znači stablo, i citos, što znači stanica. Stanice s malo grana. Oni podupiru i izoliraju neurone.
oni se obavljaju oko onog aksona, onog dugog završetka sa svojim izdancima, poput izolacije oko žice od struje ili kroasana oko čokolade. Čokoladnog punjenja, to jest te mijelinske ovojnice. Sad ćemo vidjeti kako to izgleda. Znači, mijelin je masna tvar koja izolira te aksone i pospješuje protok električnih impulsa kroz neurone. To je ono što njima omogućava tako brzu komunikaciju između naših vrhova prstiju koji smo malo prije vidjeli i povratne informacije između mozga. Znači, mi imamo ruku koja je otprilike, ne znam, metar od našeg mozga do završetka ruke ili u nekim slučajevima i preko 2 metra do nožnog prsta i ta informacija od nožnog prsta do mozga i nazad mora proći u što kraćem vremenu. I tu oligodendrociti zapravo imaju glavnu ulogu da sprječavaju rasipanje tog električnog signala i usmjeravaju taj električni signal kroz sam akson. Oni su mlječno-bijele boje i zasluženi su za ime bijela tvar. To je područje gdje se nalazi puno mijeliniziranih aksona. S druge strane, siva tvar je područje gdje su puno tijela neurona, to jest jezgri. I između tih mijeliniziranih čvorova, to jest mijelina, stvaraju se Ravinierovi čvorovi, to su dodirne točke tih mijelinskih ovojnica. E sad, nešto o tim aksonima i samim mijelinskim ovojnicama. Znači, imamo te aksone koji su žica od struje i mijelinske ovojnice koji su kroasani. Ovo su naši aksoni koji su žica od struje, mijelinska ovojnica kao kroasan. Ovo su Ravinierevi čvorovi i ovako to zapravo izgleda. Stvarno izgleda kao jedan kroasan. Ovo ovdje tu je tijelo toga našega oligodendrocita, a ovo sve okolo je presjek kako se on zapravo zamotao oko jednog aksona. I točno tako izgleda otprilike, ako ste vidjeli lisnato tijesto od kroasana, kad ga prepilite, otprilike ovako izgleda, sa jedno malo većim punjenjem unutra, a to veće punjenje unutra je zapravo jedan dugački, dugački akson koji smo ovdje prepilili na pola. To su zadnje stanice zapravo koje se razviju u mozgu. I oni imaju fazu završnih radova u izolaciji, učvršćavanju, znači kad je cijela struktura već gotova, postavljamo strujnu, postavljamo električne vodove i učvršćavamo zapravo mozak. Mijelinizacija traje do kasnih 20-ih. To je nešto što ljudi zapravo vrlo ili ne znaju ili ne žele se pomiriti sa time. Plastičnost u ranom djetinjstvu, pa čak i u tinejdžerskim dobima, dolazi od mogućnosti ili nemogućnosti mijelinizacije. Zato je puno lakše naučiti neke stvari, da li jezike, da li neka ponašanja, da li bilo što drugo, do nekih ranih 20-ih, sad tu ljudi govore 23, 24, 25, ovisno o tome, vrlo individualno je koliko zapravo traje ta mijelinizacija. To je razlog zašto bebama treba duže, na primjer, da reagiraju na neki podražaj, na primjer, uhvatiti prst. Vi znate, svi kad bebi stavite ovako, trebaju sekunda ili nešto malo duže da zatvori ruku. To je upravo zbog toga jer imaju manje oligodendrocita još uvijek i treba im duže toj informaciji da putuje i zapravo da oni shvate što se tu događa i da imaju podražaj da zatvore ruku oko prsta. Oni su zaslužni za plastičnost mozga i normalno mogućnost adaptacije na nova iskustva i podražaj. Svaki put kad mi imamo neko novo iskustvo, imamo remijelinizaciju ili dodatnu mijelinizaciju. I svako novo iskustvo se podupire sa tim oligodendrocitima i oni su zapravo aktivni vrlo jedan turbulentni sustav koji traje do kraja života. I povezani su sa dobrim mentalnim zdravljem. I ovo je jedna stvar koja je onako u tom dobrom mentalnom zdravlju pita kada ste zadnji puta napravili nešto po prvi puta u životu. Mikroglija, to je naša granična policija. Oni su ona odgovorna osoba na svakom partiju, oni gledaju da sve bude kako treba, da niko ne pretjera i oni su ili policija, zaštitari, služba za čišćenje, sve u jednom.
To su jedine stanice koje migriraju u mozak prilikom razvoja i ne razvijaju se zapravo u našem mozgu, znači nisu nativne. To su stanice našeg imunološkog sustava. To su, kao što sam rekao, to bliski rod imunološkom sustavu. Štite od virusa i bakterija, odstranjuju više građevinskog materijala, demoliraju stare i nesposobne stanice, da li to oligodendrociti koji se onda remijeliniziraju, da li neki oštećeni neuroni jednostavno, ili neke stanice koje ostare i treba ih maknuti da bi na njihovo mjesto došle druge nove stanice. I stalno su u potrazi za prijetnjama. Ovako vam izgledaju na jednom od naših pokusa, znači ove crveno obojane stanice, to su sve naša mikroglija. Što smo mi naučili danas? Mislim pri kraju. Neuroni čine živčani sustav daleko od svakog tijela, prenose informacije i odlučuju o daljim akcijama. Oligodendrociti su izolacija živčanog sustava, brinu se da informacije stignu bez gubitka u što kraćem vremenskom roku. Astrociti su domari, usmjeravaju neurone na pravi put. I mikroglija je stanična policija, zaštita svakog mozga, bore se protiv infekcija i eliminiraju nepotrebne i defektne stanice. Suma sumarum, da napravimo jednu sumu, znači imamo astrocite koji su putevi za neurone i domari mozga, imamo neurone koji su kabeli u našem mozgu, imamo oligodendrociti koji su izolacija u mozgu i imamo mikrogliju koji su policije, inspektori, zaštitari i sve drugo. Hvala vam lijepa na pažnji, da li imate pitanja?